Dragi ljudi, prijatelji, pa ili vi vidite šta se trenutno događa u svijetu? Događa se tehnološka revolucija neviđenih razmjera. Isto što se dogodilo i prije 100 godina, kada su konje zamijenili automobili, kada su se ljudi vinuli u zrak, kada su izmišljene proizvodne linije. To se događa, samo u puno većim razmjerima, do te mjere da čak prijeti ljudskoj egzistenciji. Naime, AI ili umjetna inteligencija se toliko razvila da sada svatko ima šansu da se obogati i to u vrlo kratko vrijeme. Ovisno koliko duboko smo spremni zaroniti u te vode. Svjedoci smo i toga da najjači mastermind timovi doslovno traže ljudsku mudrost, inteligenciju, kreativnost. Zašto? Zato što umjetna inteligencija još uvijek ne znači ništa bez ljudske ruke, koja treba postaviti pitanje, koja treba napisati scenarij, koja treba usmjeriti tu umjetnu inteligenciju da radi za nas. Da nam pomaže, da stvara dobit, da pretvara snove u stvarnost. I baš uz njenu pomoć te mastermind grupe sada mogu uspješno pronaći velike umove koji su u sjeni, bilo zbog siromaštva, zbog nepodobnosti, bilo kakve druge nemogućnosti da izađu na površinu i zablistaju. A što su takve grupe nego prodavači pameti, mudrosti i različitih iskustava, kroz razne treninge, coachinge, step by step učenja. I to vrlo uspješno oni prodaju pamet i bogate se. A sve to zaslugom umjetne inteligencije koja odradi 80% posla. Više o ovoj temi i raznim načinima na koje možemo zaraditi uz pomoć umjetne inteligencije u idućim videima. Vidimo se.